Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije, večeras izdvaja. Vukovarci su za novog gradonačelnika izabrali HDZ-ovog Ivana Penavu koji je nakon objave rezultata pozvao sve građane pod sloganom "Idemo stvoriti Vukovar na zadovoljstvo svih nas". Gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić primio izaslanstva gradova prijatelja Forcajma, Pečuha, Tuzle, Maribora, Budimpešte i Subotice. Gradonačelnici Osijeka i Vičenca svečano potpisali povelju u suradnji. Hrvatskom proizvedbom afričke kantate Zimbe suvremenog britanskog autora otvoreno 14. Osječko ljeto kulture. Vukovar ima novog gradonačelnika. Odlučili su tako birači na izvanrednim izborima održanim nakon što je vlada zbog neizglasavanja proračuna raspustila gradsko vijeće, a dotadašnjeg gradonačelnika Željka Saboa razriješila dužnosti. Ivan Penava iz redova HDZ-a i Željko Sabo konačni obračun na biralištima imali su u drugom izbornom krugu, kada je Penava sa 200 glasova više pobjedio Saboa. I dok novi gradonačelnik obećava radna mjesta i Vukovar u kojem se neće gledati razlike, Sabo za izborni poraz optužuje HDZ-ovu biračku mašineriju. Na obilježavanju Dana državnosti na sigurnoj udaljenosti jedan od drugog. Dva takmaca u trci za vlast u gradu Vukovaru preko Nišana se gledaju još od lokalnih izbora u lipnju prošle godine. Saga je okončana ponovljenim izborima u kojima je za koplje pobjedu odnio HDZ-ov Ivan Penava. Ono što mogu obećati da ću biti gradonačelnik svih njih, zastupati vrlo kvalitetno njihove interese i na kraju krajeva i ostvariti njihove želje, jer mislim da imamo jedan zajednički cilj, to je kvalitetan grad koji je grad prosperiteta, koji je gospodarski otvoren. Niti jutro poslije Željko Sabo ne mijenja retoriku i za izborni poraz optužuje HDZ-ovu biračku mašineriju. S nama je podijelio fotografije autobusa kojima su se navodno organizirano dovezli birači iz cijele Hrvatske s fiktivnim prebivalištem u Vukovaru. Ja bih volio da svaki rezultat bude pobjeda za Vukovarce. Ja to iskreno želim, ali na ovakvoj pobjedi ja ne mogu čestitati onima koji su pobjedili, na ovakav način. Ako je bilo 10 autobusa, ako je bilo ne znam nijakoliko kombija i automobila, oni su u principu izabrali i u ovom trenutku izabrali gradonačelnika grada Vukovara onima koji danas žive u Vukovaru. Ono što je utjecalo na rezultate izbora jesu 5 do 7 tisuća fiktivnih birača u gradu Vukovaru koje mi, nažalost, nismo mogli kontrolirati, ali netko je imao popis i netko ih je kontrolirao. Vukovarcima ipak danas više od pripadnosti određenom taboru važnija budućnost, a trenutna gospodarska situacija u kojoj se nalazi grad na Dunavu vjerojatno je teža nego bilo gdje u Hrvatskoj. Najjača mjera je zakon o obnovi i razvoju grada Vukovara koji, nažalost, nije dovoljno nikad istican i potenciran. Znači, tu samo ću vam reći najjaču mjeru koja se u njemu krije jeste povrat sredstava uplaćenih na ime doprinosa za mirovinsko i zdravstveno osiguranje u iznosu 50%. U gradskom vijeću HDZ i partneri 10 mandata, SDP i partneri 5, kao i SDSS, HDSSB 1 mandat. Iako još uvijek nije poveo službene razgovore, Penava se nada kako se neće ponoviti crni scenarij. Očekujem što skorije konstituiranje gradskog vijeća kako bi mogli usvojiti proračun. Također molim sve političke aktere da shvate tu težinu situacije. Mislim da je svima njima u interesu kao i nama da olakšamo život građanima. Prvi konkretan potez za olakšanje života građanima Penava je već povukao. Ja evo i ovim putem pozivam roditelje da ne kupuju udžbenike za učenike osnovnih škola, to ćemo učinit će nova gradska uprava. Izbori u Vukovaru s velikim su zanimanjem praćeni u središnjicama dviju najvećih stranaka. Penava zahvaljuje šefu Karamarku na podršci, a u isto vrijeme odgovara i na premijerove otrovne strelice. Nazvao nas je kako ono glasačima iz prošlog stoljeća. Ponovit ću samo priču, jako smo ponosni na 20. stoljeće, to je stoljeće u kojemu je stvorena Republika Hrvatska. U procesu stvaranja države, život je nažalost izgubilo mnogo Vukovaraca, pa su mnogima trn u oku ćirilične ploče na javnim ustanovama. Stav HDZ-a je tu bio jasan i ostao je jasan. Cijela priča oko uvođenja dvojezičnosti je uvedena na silu nepoštivanjem zakona, ustavnog zakona, nepoštivanjem svega onoga što Vukovar je. Ali odluke ne planira donositi preko noći. Siguran sam da ćemo sjesti za stol i postići maksimalan konsenzus po svim mogućim pitanjima koji se tiču građana grada Vukovara.
Vukovarcima je onako pitanje nezaposlenosti puno bitnije. Novi gradonačelnik obećava promjene na bolje, a donedavni se vraća u saborske klupe. Hoćete li od Vukovara zatražiti drugu šansu? Čujte, možda se neki rugaju kad ja govorim o Bogu, ali kao vjernik svakako svi mi tražimo neke odgovore. Zašto i kako i u svakom slučaju ti odgovori će doći. Službena primopredaja vlasti u gradu na Dunavu zakazana je za srijedu. Nakon Forcajma, Pečuha, Tuzle, Maribora, Budimpešte i Subotice, Vičenca je sedmi prijatelj grada Osijeka. Iako su radnja dvaju gradova koji su kroz povijest često dijelili sličnu sudbinu, traje još od 90. godina kroz razne gospodarske, kulturne, edukativne i sportske manifestacije, ona je konačno i formalizirana potpisivanjem povelje o prijateljstvu i suradnji. Prijateljski odnos bit će u ovom slučaju prvenstveno iskorišten za povezivanje mladih dvaju gradova, a glavni ciljevi bit će borba protiv gorućih problema, siromaštva i nezaposlenosti. Predstavnici sedam europskih gradova u zajedničkom druženju i razmjenjivanju iskustava i produbljivanju suradnje. Svima je od danas zajedničko jedno. U gradu Osijeku i službeno imaju prijatelja. Nema većeg zadovoljstva nego kad jedan grad potvrdi jedno prijateljstvo, a danas smo to učinili potpisivanjem povelje između grada Osijeka i Vičence. Dodamo li tome dugogodišnju suradnju sa Pečuhom preko 40 godina, sa Forsheimom preko 20 godina, Tuzla je blizu 20 godina. I kad to sve skupa složimo, onda je to jedno bogatstvo. Iako sam ova prijateljstva naslijedio, namjeravam ih dodatno razvijati i to na dobrobit svih građana grada Osijeka, nastavio je gradonačelnik Vrkić. U materijalnom smislu pojačati gospodarsku suradnju, a u duhovnom kroz različitu suradnju i projekte u kulturi raditi na tome da doista učinimo ovaj grad još zanimljivijim, interesantnijim i središtem kulture u ovom području, dakle u ovoj regiji. Zadovoljstvo potpisanom poveljom nije krio niti gradonačelnik Vičence, ističući pritom kako će od prijateljstva dva grada najviše korist imati mladi, jer na njima leži odgovornost budućeg razvoja. Ako će ovo prijateljstvo i ova povelja između gradova Osijeka i Vičence samo jednom mladom čovjeku proširiti spoznaje o tome što predstavlja Europa i pomoći bar jednoj siromašnoj osobi da počne živjeti bolje, onda smo ostvarili svoj cilj. Što ta ugovorna prijateljstva doista znači u praksi i na koji način gradovi prijatelji pomažu jedni drugima, pokazuje primjer Tuzle, čiji je prvi čovjek ovom prilikom gradonačelniku Vrkiću uručio zahvalnicu za angažman tijekom socijalnih nemira i nedavnih poplava u Tuzlanskoj općini. Kada vas gradonačelnik prijateljskog grada nazove i kaže da nudi svaku vrstu pomoći, sve što zatreba, a znate da nije u dobroj situaciji zbog siromaštva, zbog nezaposlenosti, ali eto, pošto si ti u goroj situaciji, onda ti tvoj prijateljski grad nudi pomoć. Jako je važno imati prijatelje. Potpisivanje povelje o prijateljstvu i suradnji između gradova Osijeka i Vičence nije došlo preko noći, jer gospodarska, kulturna, edukativna i sportska suradnja traje već godinama. Mi smo danas i formalizirali taj odnos. Vele mi da je to gotovo uobičajen u nastanku prijateljstava, da se ona potvrđuju kroz različite oblike suradnje, a onda se formaliziraju kad se za to steknu uvjeti. Zato sam danas sretan što sam imao priliku da ja stavim točku na i. U sklopu obilježavanja Dana zaštitnika grada Osijeka Svetih Petra i Pavla, gradonačelnik Ivan Vrkić i predsjednik gradskog vijeća Anto Đapić nazočili su misnom slavlju koje je predvodio nadbiskup i metropolit Đakovačko-Osječki Đuro Hranić u zajedništvu s nadbiskupom u miru Marinom Srakićem. Nakon mise ispred konkatedrale prigodni program održali su članovi Kulturno-umjetničkog društva Željezničar. Naša konkatedrala Svetih Petra i Pavla slavi svoje nebeske zaštitnike i budući da je to konkatedrala naše nadbiskupije, slavi čitava nadbiskupija. Ovaj grad je izabrao zaštitnike ove konkatedrale koja je simbol pomalo grada Osijeka i kao zaštitnike grada, tako da slavi i grad. A slavi i ova župna zajednica koja se okuplja ovdje u konkatedrali. Na svetkovinu Svetih Petra i Pavla nadbiskup je podsjetio na njihove povijesne osobne različitosti, ali istovremeno i njihovu usmjerenost na istom putu kršćanstva. Rekao bih da je svatko od nas različit, ali svi imamo iste milosne darove koje smo primili od Boga i svatko od nas je pozvan u skladu sa svojom vlastitom naravi, u konkretnim životnim okolnostima u kojima živimo,
tu vjeru, poklad vjere, milosni dar kojega smo primili izricati i donositi plodove kao što su i njih dvojica donosili. Svaki kršćanin ima pravo na svoju osobnost, ali put je samo jedan i zajednički. Svatko na svome mjestu, ali smo pozvani uistinu biti u potpunosti Kristovi i donositi plodove milosti i svetosti, tako da kršćanstvo, ona evanđelska poruka koja nas prožima uvijek iznova, se utjelovi u nama i nađe uvijek novi izričaj. Osječko ljeto kulture i službeno je počelo. Velikim koncertom 9 zborova održanim na Trgu Svetog Trojstva u Tvrđi otvorena je jedina velika kulturna manifestacija u našem gradu. Osječani će moći uživati u predstavama, filmovima, izložbama, koncertima sve do 15. srpnja. 14. godinu za redom osječki ljubitelji kulture s nestrpljenjem očekuju pretposljednji dan lipnja, dan kada se tradicionalno otvara manifestacija Osječko ljeto kulture. Ovako kad se čovjek duhovno smiri, čuje dobru glazbu, vidi krasne ljude, osjeća jednu vibru da se nešto događa lijepo, nema većeg zadovoljstva za nekog ko je dobio mandat da vodi ovaj grad, nego da uživa zajedno s ljudima u situaciji kada svi mi zajedno znamo da imamo snagu, potencijale, da imamo kulturni identitet, da imamo velike potencijale među svojim mladim ljudima, onda je to pravo zadovoljstvo. 3 pozornice, 9 zborova, 199 izvođača i kantata Aleksandra Lestrangea Zimbe, što na svahiliju znači pjevaj. Ona je zamišljena kao jedno djelo u kojem mogu sudjelovati predstavnici više zborova i mi smo to tako napravili. Dakle, mi na pozornici imamo jedan veliki mješoviti zbor, imamo mali komorni zbor koji opet posebno pjeva svoju liniju i imamo veliki ali mali dječji zbor koji posebno zauzima svoju pozornicu. Sve to uz pratnju jednog sjajnog jazz kvinteta predvođenog našim stalnim klavirskim suradnikom i sjajnim hrvatskim džezerom Davorom Dedićem. S obzirom na broj uključenih pjevača, dirigentica se složila kako je Osijek definitivno grad zborova, a mišljenje je to i zamjenika gradonačelnika. Doista je velika stvar tolike glazbenike staviti na scenu odjednom i raspjevati cijeli grad. Ono što želimo i ovime naglasiti je da je Osijek grad zborskog pjevanja, da imamo doista sjajne, visoko nagrađivane zborove i da dakle, to treba pokazivati na svakom koraku. Pa zašto ne i otvorenjem Osječkog ljeta kulture? Osim dobrog pjevanja, na nastupima zborova vrlo je bitan i scenski pokret. Brigu o tome vodio je mladi, ali već poznati Osječanin Vuko Gnjenović. Nit vodilja je bila u principu kako je to afrička glazba, znači probali smo malo ići na njihov pokret, dakle, ali kažem koliko smo mogli s obzirom da nam baš i nije kulturno blizu njihov pokret, dakle kulturološki mi smo dosta daleko od Afrike, ali evo danas smo to probali približiti što više smo mogli i njima, tako i publici. Pjevanje nije bilo a kapela, kao što smo čuli, za glazbu je bio zadužen jazz kvintet. Uloga odareljke u afričkoj glazbi je neizostavna. Cijela afrička glazba se bazira na ritmu, ima čak kompozicija koje su isključivo u pratnji udareljki, dakle vokali u pratnju udareljki, ne ostalog dijela ansambla, tako da se mora jako pratiti. Treba to biti na neki način dosta snalažljiv u oba dva svijeta, pošto se radi s dirigentom, treba znati kako se radi s dirigentom, gledati njegovo brojanje, s druge strane radi se o afričkoj glazbi, o ritmu i trebaš poznavati te ritmove da bih mogao dobro svirati. Čitavu manifestaciju koja je pred nama u iduća nešto više od 2 tjedna, zamjenik gradonačelnika opisao je riječju šaroliko. Ja bih rekao da je to nekako ono riječ koja najbolje opisuje ovogodišnje Osječko ljeto kulture, jer u sve ono što je do sad na njemu bilo, kažem, dodali smo naravno i filmski program vratili i dodali poneke žanrove i u dramskom programu i u glazbenom programu i ja mislim da je ovo najšarolikije Osječko ljeto kulture do sada. Stoga što reći na kraju nego proučite program, ako do sada niste, pronađite nešto za sebe i vidimo se na Oljku. A od 13. do 17. kolovoza Osijek će biti središte jugoistočne Europe u ekstremnim sportovima, jer na vidiku je 15. Pannonian Challenge, a organizatori su prve detalje o njegovom sadržaju danas podijelili s novinarima. Manifestacija koja je počela kao eksperiment izrasla je u prepoznatljivu sportsku priredbu koja na Osijek ima i gospodarske i turističke učinke. Inače, osim posjetitelja, Pannonian Challenge pratit će ove godine opet i cijela Hrvatska, jer će nastupe u glavna 3 dana prenositi sportska televizija.
Ovogodišnji Pannonian Challenge bit će jubilarni 15. i prema tome nešto bogatiji od prethodnih. Jedna od novina ove godine trebalo bi biti organiziranje prostora za kampiranje kod katakombi, budući da su hotelski smještaj mnogim posjetiteljima preskupi. Za organizaciju kampa čekamo još zelenu potvrdu grada. Ja se nadam da ćemo tu potvrdu od grada dobiti, da možemo da na prostoru kampiranja kod katakombi dobiti prostor adekvatan za kamp. A svi koji dođu uživat će u bogatom programu najvećeg ekstrim sport natjecanja u jugoistočnoj Europi. Od 13. do 17. kolovoza u Osijeku će opet boraviti svjetski poznati vozači. Čast nam je, kao i svaki godine do sada, ugostiti najbolja svjetska imena, pogotovo što se tiče BMX-a. Ove godine ćemo imati velik fokus i na skejtu i na rolama, jer do sad je BMX puno više iskakao. Uz prvaka svijeta u BMX-u Daniel Dersa, koji dolazi svake godine, tradicionalno Osijek, možemo očekivati isto tako veliko ime u skateboardu. Radi se o Kanađaninu Ryanu Dičenzu, koji će ove godine pridružiti se tom elitnom dijelu i koji će, nadamo se, podići skate dio kao što smo podigli i BMX dio. Role će također dobiti pojačanje. Najveći tur u ovom dijelu Europe, Balkan Tour, će upravo imati svoj stop na Pannonian Challenge. Slika iz Osijeka opet će se gledati i diljem zemlje, jer glavna tri dana natjecanja prenosit će u izravnom prijenosu Sportska televizija te nacionalni portal Dnevnik.hr. Privlačan će biti glazbeni program koji kreće odmah po završetku sportskih programa. Podijeljen će biti na punk rock, hip hop i večer elektronike. U četvrtak će debeli predsjednik kao naš resident band slavi 20 godina svog postojanja i ovo je neki naš zahvala njima. To večer smo posvetili njima i njihovim prijateljima, tako da će kompletan taj punk day biti u njihovoj organizaciji. Petak je hip hop i tu imamo Prti BG, Vanu, Kišu Metaka, All That Bass, Kanđiju i Gole žene. Subota nam je ove godine bazirana na elektronski dio, pošto se pokazalo da ljudi žele elektroniku više nego ove druge žanrove, pa ćemo probati njim ugoditi. Kako bi odaziv bio što bolji, organizatori kreću i na warm-up tur po regiji kako bi motivirali mlade da dođu ili da se i sami počnu baviti ekstremnim sportom, najavio je govornik maskiranu komarca, svojevrsna maskota Pannonian Challenge-a. Inače, dnevna ulaznica za skate park ove godine će stati 20 kuna, trodnevna 50, dnevna koncertna ulaznica 50, a festivalska ulaznica je 130 kuna. Prodaja ulaznica počinje 15.7. u Barcelona pubu. Organizatori su napomenuli da nisu otkrili sva iznenađenja ovogodišnjeg Pannonian Challenge-a i razišli se u tajanstveni osmijeh. Napadač Ivan Baraba novo igračko pojačanje osječkog nogometnog prvoligaša u narednoj natjecateljskoj sezoni 2014-2015. Nakon dovođenja tri obrambena igrača Mateja Jonjića, Jurice Pranjića i Davora Špehara, vodstvo bijeloplavih angažiralo je napadača Ivana Barabana koji je ponikao u Cibali, a nakon pet vinkovačkih prvoligaških sezona u posljednje vrijeme bio član RNK Split. 26-godišnji Baraban zabilježio je do sada 151 nastup u prvoj HNL u kojima je postigao 15 prvenstvenih pogodaka. Baraban će osječkoj sportskoj javnosti biti predstavljen na sutrašnjoj preskonferenciji u Gradskom vrtu. Utorak će u cijeloj zemlji biti sunčan uz ponajviše malu naoblaku. Umjerene naoblake će biti samo na krajnjem zapadu unutrašnjosti. U jutarnjim satima moguća je i na kopnu magla. U unutrašnjosti će puhati slab vjetar promjenjiva smjera, u Slavoniji većinom sjeverozapadnjeg. Jutarnja će temperatura na kopnu biti do 15 Celzijevih stupnjeva u nizinama, a u najtoplijem dijelu dana u kopnenim predjelima bit će od 21 do 26 Celzijevih stupnjeva. I bilo je to sve u Dnevniku Osječke televizije. Ugodan vam ostatak večeri.